Volio bih kad bih riječima mogao opisati svoje prve dojmove o ovoj zemlji. U arapskim pričama čitao sam kako su duhovi prevozili ljude u zemlju snova, a usput i kroz prekrasne pustolovine. Moj slučaj bio upravo suprotan. Duhovi su me prenijeli iz svijeta snova u svijet stvarnosti. Ono što sam ovdje vidio bilo je mehanizirano, grubo i neprivlačno. Glomazni policajac vrtio je u ruci palicu koja mi izgledala velika poput panja. Približio sam se pristojno da ga upitam za adresu. 6 blokova niže, a onda lijevo, rekao je ubojito me gledajući. Je li ovo Amerika? Pitao sam se bolno iznenađen. U civilizaciji zaostaje za Europom 100 godina. A kada sam 1889. godine prvi put otišao iz Amerike, 5 godina nakon svog dolaska, bio sam uvjeren da je Amerika više od 100 godina ispred Europe. Susret s Edisonom ostaće mi u sjećanju čitava života. Bio sam zadivljen ovim predivnim čovjekom, koji je bez pravodobnog obrazovanja ili znanstvenog iskustva toliko učinio. Učio sam tuce jezika, proučavao literature i umjetnost, proveo svoje najbolje godine u knjižnicama čitajući svašta što bi mi došlo pod ruku i osjetio sam da sam tratio vrijeme. Ali nije mi trebalo dugo da shvatim kako je to bilo najbolje što sam mogao učiniti. He worked with Edison for a while, and it was a dispute against him with Edison about the repairing of some electrical installation. Edison promised him $50,000 for this work, and Tesla at that time worked very hard. He actually slept only 4 to 5 hours, and he was actually getting to work about 10 o'clock and then working until 5 in the morning on the next day. Very hard working. And he did the job with perfection. And he did improve the Edison machines and electrical installations. And when he expected him to be paid by Edison, Edison told him, Tesla, you don't understand our American humor. We were only joking. And Tesla was, of course, very much insulted and left the Edison plant. Tesla je ostavio poruku na kojoj je pisalo: doviđenja, Mr. Edison, i osnovao vlastitu tvrtku. Ubrzo George Westinghouse otkupljuje Tesline projekte i 1893. kreću u jednu od najvećih avantura u povijesti znanosti. Izgradnju hidroelektrane za proizvodnju izmjenične struje. Kasnije prvi agregat iz centrale pušten je u pogon, a elektrana je dovršena 1896.